Danas je s nama Nino Serdarušić. Bog Nino, prošli tjedan vrhunski rezultat u Mađarskoj, može kratki osvrt prvo o tome. Pa da, evo, došao sam u Mađarsku na turnir sa dosta lošim skorom, ali znao sam da igram cijeli godine relativno dobro i samo sam čekao sam da dođe taj trenutak prve pobjede u novoj godini i nakon toga sam zbilja igrao dobar tenis i zasluženo ušao u finale. I evo, nadam se da ću i ovaj tjedan, dobro sam krenuo, dobro igram, dobro se osjećam i nadam se da ću iskoristiti ovu formu. Kako se osjećaš ovdje kod nas? Kako ti je na Zadar Falkensteineru Open? Može malo dojmova? Pa doma je uvijek najljepše. Najbolje je ovo kada ne moramo svaki tjedan avionima na turnire, već sam ove godine promijenio na 30 aviona, tako da kad sjedneš u auto, odeš od kuće 2 sata, lakše, mentalno je malo lakše i lijepo igrat. Za sad nas zbilja vrijeme služi, tople, nema baš toliko vjetra i nadam se da će se i ovih sljedećih dana tako održati. Rekao si super se osjećaš, u dobroj si formi i onda može malo preciznije što očekuješ od ovog turnira? Gledajte, to svaki meč je otvoren, definitivno da imam nekakvu možda mentalnu prednost trenutno sa dobrim pobjedama od prošlog tjedna i želio bi to iskoristiti najbolje moguće, ali opet svaki meč je tu težak, sutra i sa Genezijem bit će sigurno težak meč i samo se nadam da ću biti u formi kao i do sada. Mi ti želimo svu sreću. Za kraj mali poklon od nas i našeg sponzora turnira Brita, filtrirajuća boca vode. Nadam se da će ti koristiti kad ideš tamo gdje možda voda i nije pitka kao kod nas. Hvala puno. Hvala.